Iako mu je 105 na leđima, Andrija Prlić i dalje hrabro korača u život. Ja sam živim i danas živim kako ja hoću. Recepta za dugovječnost, kaže, nema. Pojedem običnu ranu, grah, krumpir, kupus. A voli i zapjevati. Bolila bole, najla se šernice kole. Nije mu uvijek bilo do pjesme. Iz rodne Hercegovine preselio se u Slavoniju jer je djeci htio omogućiti školovanje. Vrijedne težačke ruke zarađivale su u slavonskim poljima. I ja živim sada lijepo. A prija, slušajte, da vam kažem kako prija. 12 je nas i na mojim leđima sve. I ja sam sve uzdržao. Njegova djeca danas su uspješni ljudi s vlastitim obiteljima. Pa ima nas 100. Evo ja sad velim snaje, unuci. Ima nas preko 100, ali znamo se svi. Nakon smrti supruge, novu družicu nije tražio. Jesam bio, pa sam odustao. Zašto? A zato što ne mogu više ni da stojim na nogama. Slobodno vrijeme lako ispuni. Gledam i televiziju, imam ja i radio kod glave. Kroz cijeli život vodila ga je samo jedna misao. Ljubav je sve. I ljubav je dovela me do ovoga. I ljubavi, u ljubavi danas živim i moje snaje, i moji sinovi, i moje čeri. A starije uvijek treba slušati.